I ovi muškići, ovako, evo i trojica, vidiš? Evo i. Stante. Sestro, mora to tako. Pa ne mislim, malo. Djet je Damir, nije došao. Sigurno. Čekaj, pa pokislo negdje, jel? Dobro, malo se još, ajde malo da bude da se ne gura. Jesu li dobro doručkovali? Kome bude slabo da stigne ruku, pa ćemo ga posladan puštati. Ajde malo, ništa vam nije teški nije. Marina da joj čekaj, evo imaju negdje strojke. Luka, odati ovam.
s vama. Braćo i sestre, dragi vjernici, dragi prijatelji, a prije svega danas, dragi prvopričesnici, danas ste vi najljepše naše svijeće. I stoga danas ja ne želim puno govoriti, želim više da danas vi govorite. I vi svojim riječima, svojom ljepotom, puno ćete toga reći. I prije ove svete mise želim upozoriti nas sve da pripazimo što će nam danas djeca poručiti, što će nam kazati, što će to priliti i da upućimo da ovaj manje ostaša vremena posvetimo ovoj djeci, da djeca budu u središtu pažnje, da mogu doživjeti ovaj svoj dan kao blagdan čitave župe. Ispovjeda.
Hrista. Njemu će se jedino klanjati svi velikani zemlje, pred njim se sagnuti strah silate. Vječice, ne ljubimo riječju i jezikom, nego djelom i istinom. Potom ćemo znati da smo od istine i umirit ćemo pred njim srce svoje ako nas ono u bilo čem osuđuje, jer Bog je veći od našega srca i znade sve. Ljubljeni, ako nas srce ne osuđuje, možemo povjerljivo Bogu. I što god ištemo, primamo od njega, jer zapovjedi njegove čuvamo i činimo što je njemu drago. I ovo je zapovjed njegova, da vjerujemo u ime Sina njegova Isusa Hrista i da ljubimo jedne druge kako nam je dao zapovjedi. I ko čuva zapovjedi njegove, u njemu ostaje i on u njemu. I po ovom znamo da on ostaje u nama, po duhu koga nam je dao. Riječi Gospodnja. Dragi prvopričasnici, dragi sestre, dragi prijatelji, dragi župani i dragi gosti ove župe, sve vas pozdravljam i želim uputiti samo nekoliko riječi, jer sam i na početku rekao da danas više volim, više želim
da djeca govore. Dragi prvopričasnici, ja se nadam da niste toliko uzbuđeni da me čujete i da me pratite. A kako ću vam reći ovo, pokušajte zapamtiti današnji dan, današnju nedjelju i ovu crkvu u kojoj primate svoju prvu priču. I ako ovaj dan zapamtite bolje od bilo kojeg rođendana, i ako ovaj dan zapamtite bilo od kojeg drugog dana, taj dan će vam stočito vratiti. Jer na današnji dan stupili ste svjesno za isto stolo ljubavi. S ovoga stola odavde vi ćete se od sada hraniti tijelom Hristu. Hranit ćete se ljubav, a to nas uči upravo što je prijateljstvo, što znači da ne živite samo za sebe, nego još za nekog. Što znači da niste od sada više škrti, niste možda nikad ne bili, ali da niste onakvi kakvi ne smijete nikada biti, nego ste na jednom strahu koje je strah Isusov. Isus kaže, ako ostanete na tom strahu, onda ćete biti njegovi učenici. Ako se odvojite od tog straha, onda prestajete biti njegovi učenici. To strah je ovaj stol ljubavi za vas. Zato vas, dragi prvopričasnici, pozivam da na tom strahu uvijek ostanete. Da nikada ne zaboravite da vam je Isus prijatelj. Da nikada ne zaboravite ove gore riječi, pustite malene mene. Jer vas je Isus pozvao u sebi. Da uvijek u duši ostanete bliski Isusu i bliski tomu što je on rekao. Pustite malene mene. Zašto je Isus rekao pustite malene mene? Hoćemo da nekoga pitamo. Ajde, nećemo sad ispitivati, ali se postavljamo da znate. Jer malena djeca nemaju slove u sebi. Još se nisu naučili svađati tuž. Neki su počeli pomalo, ali još niste naučili biti slobni. Još možete svojim primjerom pokazati šta znači medinost. Stoga sačuvajte to tu ljepotu. Zato je danas obratite dijele haljne da pokažete svoju medinost. I nastojite da to sačuvate kroz čitav svoj život. Kao što je sačuvao jedan stari Čiko koji je obišao čitav svijet, ali uvijek, kad god je dolazio u svoju zemlju, uvijek je dolazio u jednu malu staru crkvicu da vidi ovdje ono mjesto gdje se prvi put pričestio. I vi nadam se da ćete uvijek vraćati ovdje da vidite mjesto gdje se prvi put pričestio. A vama, dragi ostali, dragi prijatelji, svi koji ste ovdje nazočni, želim vam uputiti samo kakve riječi. Riječi upozorenja, riječi da dam na znanje ono što djeca danas primaju, da i nama bude u svijest, da je to nešto veliko i da ne smijemo zaboraviti da se moramo primiti za ovu djecu. Ako ova djeca budu od vas poučavana i svake nedelje u buduće dolazili ovdje na misu i hranili se s ovog stola, ona će vam stostruko vratiti u životu. To je sigurno. Pogotovo u današnjem vremenu koje je jako teško, koje je puno tragedija, koje je puno droge, koje je puno ne znam čega, sve što donosi čovjeku zla. Pokušajte da ovu djecu spasimo od toga. Pokušajte da ovoj djeci damo bolju budućnost i da iz godine u godinu gajemo i gajimo više nade u dobro, da bi pobjedio svijet dobra, da bi pobjedio svijet istine, da bi Isus potom po istini, po dobru pokazao po svome uskrsnuću da i nama, kršćanima, vrijedi pobjeda istine, pobjeda dobra kroz uskrsnuće. Neka sve ono što proživljavamo u svome životu bude rad na zajedničkom djelu, na Isusovom stavu, da doživimo sebe kao zajednicu vjernika koji se brinemo
jedni za druge, koji se brinemo samo hoćemo ostaviti sljedećoj generaciji, jer je svjetlo istinito koje je kroz svjetlo čitao svijet. Stoga primite svjetlo Hristovo, da budete dio onih koji će širiti ovo svjetlo kroz svoj život i kroz vašu budućnost, da to svjetlo traje uvijek u vašim životima, u vašim dušama, u vašim djelima, da se pokazuje svjetlo ljubavi i u vašim obiteljima i gdje god budete išli. Još nam malo sačekati, gdje se pripale. Dakle, poslušajte dobro što ću vas pitati. Gledajte sada ovamo u malu vijeće, gledajte ovamo, poslušajte što vas pita. Vjerujete li u Boga Oca Svemogućega? Vjerujete li u Isusa Hrista, Sina njegove prinosa? Vjerujete li u Duha Svetoga i Svetu Crkvu katoličku? Ovo je vjera naša. Njom se pišite, nosite do života u Hristu Gospodinu našem. Već ćemo odmah uvrati svijeće, da se ne povoli, malo znakite od sebe, ne prijete, ne da nastavljamo dalje u svetu. Gospodinu Bogu našem.
pričasnike djela i Hristove srednica država. Spomenuti također da se bez vršina svijeta usavršio ljubove zajedno s vama našim Pavlicom, našim Dinkom, crkvenim svećenicom praznika koji je svim narodom. Spomenite i naše braće i sestara koji jutro se obratite služja i svi koji te nisu postilovali u meni i sestri svoga vida. Opet večeras, sada ćemo svi zajedno s njima da ćemo moliti se kako nas je Isus naučio, Oče naš koji je. Molim vas, poslušajte, najvažnije je da budemo crkvi mi.
prošla cijela. Postali smo sveti, novi Bože, ti nas blagoslovi. Sad ćemo malo sačekati sa jedine, sad jedna oni imaju nešto što spremali, jednu zajedničku pjesmu i oni ćemo završiti zajedničko snimanje, dakle ovdje pred oltarom, to će biti zajednička fotografija i ovdje ćemo završiti svetu misu uskoro kad oni otpjevaju ovu pjesmu. Prvopričetnicama, dakle jednima i drugima i vama roditelji i krstni kumovi i djedovi i bake i braći i sestrama, svima čestitam da ste danas doživjeli da se vaše dijete pričetilo.
krizmanika. Krizma će biti u 16 sati u sljedeću nedjelju, dakle u 4 sata poslije podne. Običaj da neki neće čuti onda. U subotu je ispovijed za krizmanike u 17 sati, gled 5 sati popodne. U subotu, dakle, ispovijed za sve krizmanike. Krizmanicima treba doći barem jedan od roditelja ili od kumova. Barem jedan od roditelja ili od kumova, dakle, u subotu u 17 sati ispovijed. U nedelju je krizma u 16 sati. Krizma će biskup Pero Suda. U sljedeću nedelju ima još rana misa ujutro u 8 sati i u Zavidu ima misa u 9:30. Zahvaljujem svima onima koji su na bilo koji način pomogli da se ovaj današnji događaj blagdan dogodi, osobito sestrama koje su radile predano da se djeca nauče onoliko koliko mogu, a isto tako vama roditelji, zahvaljujem i sjećati Ines koja je dala cvijeće da se ukrasi ovaj oltar i svima drugima koji su na bilo koji način pomogli. Gospodin s vama. Blagoslovio nas svemogući Bog, Otac